Doista je dostojno da se 8 dana slavi 8. rođendan ovakvog restorana i nije previše, jer je to restoran koji je, po mom dubokom uvjerenju i često to govorim, jedan od najboljih u Splitu, možda među recimo 3 najbolja koja uopće imamo u ovom turistički iznimno važnom kraju i našoj sredini. Ivo je učinio zapravo čudo. On je ušao u jedan prostor koji je dio praktički jedne turističke marine, gotovo zatvorene, i napravio restoran koji je zapravo postao središte, zapravo jedna gravitacija čitavog grada, gravitacija jedne turističke zone, što zapravo nije jednostavno, nije lako. To možete napraviti samo kvalitetom, možete napraviti sa golemim radom. Ivo je prvenstveno radnik, drugo, čovjek otvorena srca, ja bih rekao čovjek koji vjeruje u ono što radi. To je najvažnije. I silno sam zadovoljan da je ovaj 8. rođendan zapravo protekao toliko brzo, meni izgleda kao da je to jučer otvoreno, zapravo je postao dio grada, dio kolotečine, dio svakodnevnice bez kojeg je Split postao nezamisliv. I to je vrlo, vrlo težak i složen posao u ovim prilikama. Treba doći do prave sirovine, treba doći do pravih ljudi, do pravih dobavljača. Večeras imamo priliku uživati u selekcijama iznimno kvalitetnog vina Hercegovine, dakle zaleđa Dalmacije, koje je zapravo ogromno otkriće, to je golema budućnost, ja bih rekao, čitave Hrvatske. Hrvatska nije samo zemlja 2-3 zaštićene parcele onih čuvenih, razvikanih velikih sorti i velikih vina. To je vinorodna zemlja koja je praktički u cijelom, ukupnom svom prostoru, pa i na sjeveru, jel, još za rimskog doba, posebno pod Justinijanom carom, koji je zapravo praktički pošumio cijelu Hrvatsku, jel, vinima, jedan takav izniman vinorodni kraj i koji mora zauzeti pravo mjesto na karti Europe. Zrno soli je uvijek pazilo na vinsku kartu. To je restoran u kojem si mogao dobiti birana vina, sjajna vina i dakako iznimno kvalitetnu ribu, iznimno kvalitetno meso, sirovinu, a to je trud. Nije jednostavno u gradu gdje se svi bave turizmom, gdje svi zapravo se bore za mjesto pod suncem. Ivo je prešao granice Hrvatske, zna ga kao čovjeka koji je učinio rezultate u Londonu, kao čovjeka koji je učinio zapravo jedan iskorak da pokuša brendirati ovaj restoran u svijetu. To je velika hrabrost, a ja bih rekao nije sreća, nego je zapravo rad i umijeće. I to se mora priznati, nije to zapravo samo profesionalnost, to je ljubav. A ljubav je najkompliciranija riječ, večera teško bi objasnio što je to ljubav. Ima takav dijapazon izričaja, izraza, od onog Kristovog agape pa do onoga recimo najsitnijeg dječjeg esencijalnog rudimentarnog osjećaja kada se dijete zagleda u majku. Dakle, ljubav je prema poslu jednako složena, a nije lako očuvati. To je zapravo, ja bih rekao, ono što odlikuje Ivu i zbog čega je Ivo napravio ovo za svoj 8. rođendan.